jako rođeni Subotičanin i ne kažem iz učtivosti da sam pokusan što sam Subotičanin, jer mislim da je subotičko stanovništvo primjer za lijepo slaganje i dobro življenje. Poručujem u novoj godini dobro zdravlje, puno posla, a za koji će biti pošteni i dobro plaćeni. Ako najvažnije, poručio bih, ja sam mojih 114 godina, poštujte porodicu, volite porodicu svoju, jer ništa nema draže nego poštenje i ljubav u porodici. Normalno ne bi izostavio prijatelje, jer prijatelji su prijatelji. Ako treba, uvijek su tamo. I sretne praznike, lijepo se provedite, poštenje i ljubav.